Dobro došli na YouTube kanal Astro Vojvodina, astrologa Branka Životina. Saznajte više o Astro Vojvodini i video zapisima koje astrolog Branko Životin deli na svom kanalu. Možete se besplatno pretplatiti da vidite sve na Astro Vojvodini video zapise. Ako vam se sviđa neki video zapis, možete ga lajkovati. Natalni Merkur u znaku zodijaka. U natalnoj karti ukazuje na sposobnost osobe da logično razmišlja, može učiti i prenositi informacije. Kvaliteta komunikacije s drugima. Također svojevrsna mentalna aktivnost i smisao za humor. Merkur je povezan s poslovnom oštroumnošću, sposobnošću filtriranja i analiziranja velike količine informacija. Sfera utjecaja planeta također se proteže na intelekt i pamćenje. Natalni Merkur u znaku Ovna. Odlikuju vas velika znatiželja i izuzetno briljantan um, lako izražavate svoje ideje i mišljenja. Započinjete nekoliko stvari u isto vrijeme, žurite s izvlačenjem zaključaka i formulirate nepromišljene recenzije. Lako vam je pronaći pravo rješenje problema, snalažljiva ste osoba i možete improvizirati. Lako uspostavljate kontakte s ljudima i volite primati goste. Možete braniti svoje mišljenje, govoriti izravno i odlučno. Uživate u društvu živahnih, energičnih, mladih ljudi. Na poslu nastojite donijeti odluku što je brže moguće umjesto da zaglavite u beskonačnim raspravama i pregovorima. Najbolja natjecanja za vas su ona koja zahtijevaju brze odluke i puno kretanja. Imate dosta kreativnosti u dobivanju novca, ali imate i tendenciju da ga brzo potrošite. Natalni Merkur u znaku Bika. Razmišljate realno, na temelju činjenica. Uspoređujete nove ideje s onim što već znate i spuštate ih na zemlju, pokušavajući ih praktično upotrijebiti. Pažljivo i polako iznosite svoje misli i ne volite jednom mijenjati tijek poduzetih radnji. Lako pristupate problemima koristeći tradicionalne metode. Dobro su promišljeni, oprezni i nepovratni. Imate fantastično pamćenje i pažljivo promatrate ljude oko sebe, ništa vam ne promakne i ne zaboravite sitne detalje. Vaš je intelekt prilično praktičan, potrebno vam je vrijeme da donesete određenu odluku, ali kada je jednom donesete, možete biti prilično čvrsti. Vaša sposobnost upravljanja novcem i želj za ljepotom učiniti će vas dobrim modnim dizajnerom, dekoraterom ili uspješnim trgovcem antikvitetima. Natalni Merkur u znaku Oriona. Brz um koji lako upija informacije. Sklonost grubim i oštrim formulacijama i jakim riječima. Oštra ironija i kritika. U učenju, nestrpljenje, nervoza, ako se ne može brzo shvatiti gradivo. Puno se svađa, ne razumije i ne prihvaća drugačija gledišta. Informacije se dobivaju za sebe. Govore glasno, impulsivno i pomalo bahato. Brz govor, ponekad riječi nisu čitljive, zamagljuju se jedna uz drugu. Česte svađe i obračuni. Oštrina i jednostavnost u obliku izražavanja osjećaja i misli. Pogreške u pisanju. Natalni Merkur u znaku Blizanca. Govorničke vještine. Ne znaju čuvati tajne, ni svoje ni tuđe. Opušteno. Znatiželja, radoznalost i društvenost. Sposobnost lakog uspostavljanja kontakta i novih poznanstava. Pomalo površan u komunikaciji, lako se umara, prelazi s jedne teme na drugu. Razdražljivost. Vrlo ste brzi, znatiželjni i sve shvaćate u hodu. Poput munje nudite neobične ideje i rješenja u tren oka. Imate toliko širok spektar interesa da ponekad vaše znanje može biti površno, ali ste toliko dobri u blefiranju da nitko ne zna za ovu vašu malu tajnu. Volite pričati i to radite toliko dobro da vas drugi vole slušati. Uspješni novinari, voditelji intervjua i voditelji talk showa obično imaju Merkura u Blizancima.
Natalni Merkur u znaku Raka. Kreativan um, sklon pretjerivanju. Dobro pamćenje, ali selektivno, podcjenjivanje vlastitih mentalnih sposobnosti. Zanimanje za prošlost, povijest, otkrivanje tajni. Mentalna aktivnost ovisi o promjenama raspoloženja. Subjektivni pristup u rješavanju problema i u odnosu prema ljudima dijeli na podložne i ravnodušne. Um je zauzet rješavanjem obiteljskih problema ili obitelj utječe na mentalnu aktivnost. Bolna percepcija kritike. Imate bogatu maštu i razvijenu intuiciju. Svojevrsni društveni kameleon koji u tren oka pročita sve prisutne u prostoriji i zna u koga se treba pretvoriti kako bi se približio osobama koje te zanimaju. Percipirate svijet kao cjelinu, želite znati kako globalni procesi utječu na vas i vaše bližnje. Također ste poetična i promišljena osoba koju privlače akademski život i temeljna istraživanja. Gej horoskop. Danas je gej horoskop najtraženiji. Ova astrološka karta važi isključivo za osobe koji su gej, odnosno LGBT osobe. Kroz gej horoskop dobivate veoma precizne odgovore. Konkretne odgovore i rješenja dobivate od mene za oblasti koje vas interesiraju. Kada će geju ljubav doći? Šta ga privlači kod partnera? Kada će ga upoznati? Kako će ga upoznati? Da li će eventualna veza opstati? Na kakve probleme će naići? Sve o seksualnim problemima. Kakve frustracije ima i kako da te frustracije otkloni? Kako ga društvo gleda? Da li će biti u opasnosti? Kako da vizu sačuva? Kakve ima strahove? Kako da stekne samopouzdanje? Kako da na najbezbolniji način prihvati svoju seksualnost? Gdje da sebe usmjeri? Gdje da partnera usmjeri? Kako da obogati svoj seksualni život? Kako da pomogne roditeljima ako saznaju za njega? Kako da spase ljubav ako je počela da blijedi? Kojih ljudi da se kloni? Da li će zasnovati homoseksualni brak? Sve o financijama. Sve njegove talente. Cijena za gej horoskop 200 eura. Analiza se dobijaju u pisanom formatu i šaljem ih na onaj e-mail, putem kojeg je dostavljen, kontrolni broj uplate kao i podaci. Kontakt. E-mail životin@astrovojvodina.com. Natalni Merkur u znaku Lava. Visoko cijeni svoje mentalne sposobnosti, slučajevi i problemi se skupljaju u jednom danu, usmjeren na samopotvrđivanje sebe performans, izlog. Mišljenje o osobi se brzo stvara i teško se mijenja. Komunikacija je pokroviteljska, pomalo arogantna. Umjetnički, vizualni talent. Ismijavanje tuđih poroka, poput karikature. Imate vatrenu narav i strastvenu prirodu, volite se zabavljati i žudite za uspjehom. Merkur u Lavu daje vam magnetizam i privlačnost, ljudi su vam privučeni, a vi ste rođeni da ih vodite. Privlači vas karijera koja vam omogućuje da uvijek budete u središtu pozornosti. Vođa, sportaš ili osoba povezana s javnom kreativnošću. Općenito, želite biti zvijezda i točka. Natalni Merkur u znaku Djevice. Razmišljanje je usmjereno na detalje, nijanse. Red i jasnoća u izražavanju misli. Sposobnost skrupuloznog prikupljanja informacija, bilježenja, analize i po potrebi donošenja zaključaka, korisna kvaliteta za znanstvenike i liječnike. Samokritičnost, mrzovoljnost. Dosljednost u učenju, kompetentno pisanje, marljivost. U komunikaciji, u pravilu, postoji lakonizam. Opaža informacije koje su mu potrebne za rad ili poboljšanje zdravlja. Možda, u slučaju poraza, mucanja, straha od netočnog izražavanja svojih misli. Vi ste kraljica statistike, kalkulacija, racionalnosti i logike. Prije donošenja odluke prikupljate sve moguće informacije i stajališta.
A kada stvarnost ne ispuni vaša očekivanja, počinjete se opirati. Skloni ste preuzimati previše toga odjednom, stoga je važno moći se usredotočiti na ono glavno i raspodijeliti resurse. Analitički mozak može vas učiniti uspješnim u akademskoj ili istraživačkoj karijeri. Natalni Merkur u znaku Vatge. U komunikaciji nastoje uzeti u obzir sva mišljenja, ne vole svađe, ali se uvijek pridržavaju pravednih prosudbi. Sposobnost lijepog formuliranja govora. Fleksibilnost u komunikaciji, neodlučnost i ovisnost. Želja za popularnošću. Zadivljuje slušatelje svojom erudicijom i istančanim smislom za humor. Prilika za proučavanje svih aspekata ljudskih odnosa i psihologije odnosa vrlo je privlačna. Osjetljivi ste, promišljeni, ne volite brinuti o sitnicama i znate se uklopiti u svako društvo. Budite oprezni, nemojte žrtvovati vlastita mišljenja i uvjerenja kako biste nekome ugodili. Kada donosite odluku, volite pažljivo odvagnuti razloge za i protiv. Možda ćete uspjeti u poslovnom partnerstvu s nekim strastvenim i ambicioznim, a vi ste dobri u izglađivanju oštrih rubova takvih priroda. Također biste mogli biti impresivan diplomat. Natalni Merkur u znaku Škorpiona. Ukazuje na prodoran intuitivni um, zainteresiran za sve tajno, skriveno i sposoban razumjeti ono što je drugim ljudima nedostupno. Takav bi položaj bio prirodan u horoskopu detektiva, istraživača tajni prirode ili psihologa. Od vlasnika Merkura u Škorpionu teško je, ako ne i nemoguće, bilo što sakriti. Nekim šestim čulom pronalazi skrivene stvari i blago, trenutno shvaća psihološku pozadinu situacije, a često i iz daljine opaža misli drugih ljudi. Vi ste rođeni usamljenik, radije se oslanjate samo na sebe. Po prirodi ste istraživač, zanima vas cijeli svijet, a posebno skriveni aspekti stvari i ljudi. Pomalo ste tvrdoglavi i volite izazivati, pa je bolje da vam drugi ne staju na put, inače bi mogli požaliti. Bio bi izvrstan dokumentarist ili detektiv. Naručite godišnji horoskop za godinu dana. Astrolog, prognostičar, Branko Životin, vrlo precizno ćete dobiti sve one odgovore i smjernice koje će biti povoljne po vama, a donijeti vam uspjeh tijekom godine, kao što su brak i partnerstvo, zapošljavanje, profesija, uspjeh i status, ekonomska situacija, studije, putovanja, odnosi u kući, opasnosti, zdravlje i bolest, prijateljstva i društveni život, ograničenja, neprijateljstva i skrivene stvari. Kontakt. Email životin@astrovojvodina.com. Natalni Merkur u znaku Zmionoše. Ovo je fanatična osoba sa sklonošću agresiji. Zloban je, mrzovoljan i iskren do grubosti u svojim mišljenjima. Ogorčenost i opsjednutost čine ga nepoželjnim gostom, zbog čega ova osoba gubi samokontrolu i pada u bijes. Lako ulazite u problem, do njegovih korijena. Emocionalna percepcija informacija, što je bolnija, što je istina izloženija, bolje funkcionira. Posjedujući prirodno razvijen intelekt, nikada se ne umaraju u usavršavanju i povećanju svog znanja, težeći duhovnom samorazvoju i spoznaji suštine bića. Oštar stav prema kritici upućenoj samom sebi, odgovor ćete pažljivo pripremati i obrazlagati, a protivnika dodatno zaboljeti. Ljubav prema tajnama, kodovima, dedukciji. Skrivate svoje misli. Izjave mogu biti oštre i imati destruktivnu prirodu ili posljedice. Natalni Merkur u znaku Strijelca. Ljudi s ovim horoskopom imaju ogromnu energetsku moć. Svestrani su i brzi u ostvarenju svojih ideja. Ako se karakter osobe s Merkurom u Strijelcu razvija negativno, tada ta osoba može postati pravi tiranin, osoba koja će biti netolerantna prema bilo kakvom mišljenju drugih.
Intelektualna potreba za učenjem i podučavanjem. Akumulirati i prenositi informacije. Se temelji na vjeri i uvjerenjima. Riječi i izrazi su kratki, ali smisleni. Ponosni su na svoje mentalne sposobnosti, ne bez razloga. Ljubav prema putovanjima, debatama i intelektualnom natjecanju. Prilika uživo da naučite nešto novo je dobrodošla. Sklonost pretjerivanju. Učenje u srednjoj školi je teško, ali visoko obrazovanje je lako. Filozofski način razmišljanja. Vječni student i vječni putnik, imate neutaživu žeđ za znanjem i novostima. Vi ste rođeni buntovnik koji također uvijek mora biti u pokretu. Želite karijeru koja ide u prilog vašim prednostima, kao što je putopisac, producent reality TV programa ili pisac. Natalni Merkur u znaku Kozoroga. Odgovoran za svoje riječi, drži riječ. Inteligencija se koristi za postizanje postavljenih ciljeva. Konciznost, suzdržanost i samokontrola u sporovima, upornost i temeljitost u pregovorima. Povećana koncentracija i beskompromisan stav. Ismijavanje tuđih poroka. Zna se i sam sebi nasmijati. Sposobnost učenja ne samo iz vlastitih pogrešaka. Sposoban je primijeniti iskustvo svojih neuspjeha i može učiti iz pogrešnih postupaka drugih. Iskustvo je glavno bogatstvo takve osobe. Osoba u bilo kojoj situaciji pokazuje aktivnost i budnost, nije je lako obeshrabriti ili iznenaditi. Karakterizira specifičnost i čvrstina, postojano stremljenje jasno definiranom zadatku. Postoji određeno ograničenje odabranih putova, ali u isto vrijeme postoji duboko i temeljito razumijevanje. Talent kipara, arhitekta, umjetnika. Zainteresirani za stručne i kvalitetne informacije. Vi ste proračunati, ozbiljni, racionalni i ambiciozni. U vašem ponašanju nema ničeg slučajnog ili spontanog, vi doživljavate život kao igru koju namjeravate dobiti na bilo koji način. Prirodna marljivost i autoritet u očima drugih čine vas idealnim vođom. Natalni Merkur u znaku Vodenjaka. Originalno i nestandardno razmišljanje, usmjereno u budućnost, novo i nepoznato. Objektivnost u percepciji informacija. Iznenadni uvidi, otkrića. Svoje veze i kontakte gradi na prijateljskoj osnovi. Želja da podijelite svoje iskustvo. Duhovit, cijeni dobar humor. U pisanju ima grešaka, u čitanju se žuri, završeci se izmišljaju. Kada je poražen, teško je brzo izraziti svoje ideje, bez jezika. Živi u budućnosti s mislima. Sposobnost dobrog slušanja, zavirivanja u sugovornika, a uz to iskreni prezir prema slavi, uspjesima. Uvijek svjestan općih sastanaka i šarmantno dobronamjeran. Čak i u tmurnom raspoloženju, spremnost da se odgovori na humor. Da se prepusti tijeku improvizacije, verbalnom prepucavanju. Vaš radi na nekoj drugoj razini, ne kao svi ostali. Vrlo ste pametni, radoznali i izvrsni u predviđanju posljedica različitih situacija i procesa. Za vas su prikladne karijere u područjima kao što su umjetnost, inženjerstvo i moderna tehnologija. Natalni Merkur u znaku Ribe. Svaki dojam izaziva šok u duši. Zbog svoje slabe volje, osoba postaje pretjerano osjetljiva, a duga razmišljanja o životnim poteškoćama uvlače je u tok negativnih iskustava. To dovodi do činjenice da se takvim ljudima može manipulirati. Brzo su poraženi i od suparnika i od nedaća. Zamućeno stanje svijesti, poteškoće u koncentraciji na bilo što, podložnost iluzijama i samozavaravanju. Mašta je jako razvijena. Živi od osjeta, vjere i onda samo od logike. Povećana osjetljivost na misli i riječi drugih ljudi, dakle sugestibilnost.
Intuitivno razmišljanje i mašta mogu doseći neviđene dubine psihe. Mogu ostati neshvaćeni, tih, blag glas. Više ste senzualne prirode nego misleće, pa do svojih sudova i ideja često dolazite intuicijom i nadahnućem, a ne logikom. Vaša intuicija je toliko jaka da se ponekad može činiti da imate vidovnjački dar. Vaša osjetljiva i ljubazna priroda bila bi prikladna za rad u dobrotvornim društvima ili globalnim humanitarnim kampanjama. Kontakt. E-mail životin@astrovojvodina.com. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astro Vojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.